Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 11. listopad 2025. godine. Luka 11, 27 do 28. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Ako si bogat, ljudi ti govore blago tebi. Ako si mlad, ljudi ti govore blago tebi. Ako si popularan, ljudi ti govore blago tebi. Ako si dijete neke važne osobe, ljudi ti govore blago tebi. Ako imaš lijepu vilu, ljudi ti govore blago tebi. Ako imaš dobro radno mjesto, ljudi ti govore blago tebi. Moglo bi se dogoditi da tuđe blaženstvo u nama koji nismo sveti rodi osjećaj zavisti. Zavist nam ne dopušta da se radujemo s radosnima. Mnogo je razloga za nekoga nazvati blaženim. Što znači riječ blaženstvo? Znači prije svega odsustvo razočaranja, trpljenja i boli. Dobro, Gospodin je dopustio da 42 godine obavljam svoju svećeničku službu u 2 župe smještene na prekrasnom brdašcu Napulja. Posilipo, koje je puno bogatih, popularnih i društveno i kulturno važnih ljudi. Tih godina sam mogao susresti malo uistinu blaženih ljudi. U većini kuća udiše se zrak tuge, ako ne i smrtne tjeskobe. Kako kaže poslovica, nije zlato sve što sja. Svijet daje i nudi užitak, ali ne i blaženstvo. Užitak prolazi, ali ne i blaženstvo. Među siromasima koji se uzdaju u Gospodina susreo sam mnogo blaženih, iako žive u uvjetima i situacijama financijske i afektivne neizvjesnosti. Bogataši i siromasi koji se uzdaju u Gospodina i trude se živjeti po Božjim mislima i putevima, uistinu su blaženi i uvijek ih vidiš nasmiješene, čak i kada prolaze tamnom dolinom. Neron se ljutio kad bi vidio kako kršćani u mučeništvo odlaze nasmiješeni i pjevajući. Blago tebi kad ti kažu, blago tebi koji slušaš Božju riječ i vršiš je. Amen. Aleluja.